području operacije KFOR na Kosovu trenutno se nalazi 35. hrvatski kontingent sa 142 pripadnika Hrvatske vojske. Razmješteni su na 3 lokacije, u kampu Film City u Prištini, na aerodromu Slatina i u kampu Villaggio Italija u Peći. Hrvatski kontingent izvršava zadaće zračnog transporta, osiguranja značajnih objekata i zajedničke ophodnje u području svoje zone odgovornosti, a dio pripadnika angažiran je u savjetničkom timu na razini Ministarstva obrane i kosovskih snaga sigurnosti. Spari, quhem Adnan Ibraj, jam mbikëqyrë si patrolla sot. Ja sam Adnan Ibraj i danas sam vođa patrole. Me ushtrinë kroate kemi shumë shpesh plane operative. Imamo mnogo zajedničke patrole sa vojskom Hrvatske. Do të thotë që janë në kuadër të trupave të NATO-s. Koje su u sastavu NATO. Bashkëpunimi është i shkëlqym. Saradnja je na velikom nivou. Janë nga ushtarët më trajnuar mbrana NATO-s më. Možemo se saglasiti da su veoma trenirani, izgledaju mnogo trenirani u vojsci NATO. Uz zračnu sastavnicu koja u operaciji KFOR sudjeluje već 12 godina, prvi puta u operaciju je upućena i motorizirana satnija iz sastava bojne Vukovi Hrvatske kopnene vojske. Iako se njihov boravak u operaciji KFOR već polako bliži kraju, posjetili smo ih u bazi u Peći gdje su smješteni. Iskustva su pozitivna, moram reći. Prošli smo dosta toga, ova sama satnija od samog početka, provedbe priprema za izmještanje, sama provedba izmještanja motorizirane satnije iz Gospića u Peć, ovdje u CVI, dakle u našu bazu. To je bio prije svega prvi naš izazov. Nakon toga smo došli kao prva satnija u sastav multinacionalne bojne gdje smo trebali prije svega početi pripremiti se za sve provedbe zadaća i moram reći nakon ovoga razdoblja od 6 mjeseci da smo više nego profesionalno, besprijekorno proveli zadaće i to je stvar na koju sam najviše ponosan kao zapovjednik satnije. Sa svim odrađenim zadaćama, a nije bilo malo, proteklih 6 mjeseci, znači naši rezultati govore za ovu satniju, govore za motorizirane bojne Vukove, govore o našim pripremama i same pohvale koje su došle temeljem toga i rezultati, oni su neusporedivi i govore za nas. Motorizirana satnija Vukova djeluje u sastavu multinacionalne bojne pod talijanskim zapovjedništvom, zajedno s pripadnicima oružanih snaga Austrije, Italije, Moldavije i Slovenije. Since the last May, Croatian Koi actually is part of the Maneuver Battalion. So, as the other assets in the battalion, they conduct patrols in RCOS AOR, Air Responsibility, and they also provide the surveillances to military installation as CUI, Camp Villaggio Italia, that's the base where we are now, and also they provide most of all security and surveillances to the Deshani Monastery, BDM. Croatian soldiers are well-disciplined, well-trained soldiers, and they integrated very well with the rest of the battalion, and actually they actively cooperated with the other units in the unit. So I'm very much satisfied about their achievements. Najdugovječnija u operaciji je zračna sastavnica. U području operacije, znači od 35. kontingenta prisutni smo sa smanjenim brojem pripadnika. Većina pripadnika dolazi iz 194. eskadrile 91. krila Hrvatskog ratnog zrakoplovstva. Sastavnica je pod direktnim zapovjedanjem zapovjednika KFOR-a. Osnovne zadaće su nam prijevoz ljudi i sredstava kao dio stalne taktičke rezerve KOM KFOR-a. Od ostalih zadaća spomenuo bi prevoženje, orijentacijske letove i zadaće u svrhu izviđanja, odnosno reke letove. Trenutno smo u 10-satnoj notice to move, odnosno u stanju pripravnosti gdje znači, imamo 10 sati vremena od prijema zadaća do poljetanja za izvršenje zadaća. Ta spremnost nam se može
po potrebi smanjiti na 60 minuta, odnosno na 15 minuta. Sve zadaće jednako su odgovorne i svim zadaćama pristupa se maksimalno odgovorno i profesionalno. Uz zračnu i kopnenu sastavnicu hrvatskog kontingenta, zadaću u KFOR-u odrađuje dio pripadnika angažiran kao stožerno osoblje u zapovjedništvu operacije. Izuzetna mi je prilika i čast vam reći zaključnu ocjenu zapovjednika Koma KFOR-a i moju ocjenu koja, mogli bi reći, je gotovo identična njegovu. Temeljem svih nadzornih ocjena koje je zapovjedništvo misije prikupilo, temeljem svih službenih ocjena koje je zapovjedna struktura operacije meni podnijela, te zajedno s mojim ocjenama koje sam ja dao mojem nacionalnom elementu potpore, možemo reći da će ta ocjena biti blizu 5.00. No ono što ocjena možda ne može opisati, dovoljno pojasniti, je ono što stoji iza nje i što sam ja imao prilike svjedočiti svih ovih godinu dana sa ovim kontingentom zadnjih 6 mjeseci. A to je izuzetna profesionalnost naših vojnika, dočasnika, časnika i časnica, izuzetna predanost poslu gdje se uvijek daje i više nego što se od nas traži. A onda i vrlo uspješno snalaženje u zahtjevnim situacijama koje smo imali zadnji period ove misije i koji je od nas tražio samo najbolje. Hrvatska vojska angažmanom u operaciji KFOR daje aktivan doprinos regionalnoj sigurnosti, ali i potvrđuje sposobnost i spremnost djelovanja u multinacionalnom okružju i preuzimanja svog dijela odgovornosti u izgradnji sigurnijeg i stabilnijeg okružja, što su za našeg boravka na Kosovu potvrdili i najviši vojni zapovjednici operacije. Even though the Croatian guys were at the first experience here in this part of the theater, I found they very committed, very prepared and professional. They make part of maneuver battalion commanded by another Italian officer, and they well perform their duty. They have been perfectly integrated with the other contingents. Let me express my deepest honor and satisfaction to have this kind of soldiers under my command. Do završetka šestomjesečnog mandata broju još 3 tjedna. Vjerujemo da će ih do kraja odraditi maksimalno profesionalno i odgovorno. Uostalom, nema razloga da tako i ne bude. Potvrda tome dolazi s najviše razine operacije KFOR. Croatia participates in KFOR for the past 12 years, so it's a huge support to KFOR. And I visited the Regional Command West during my key leader training period, and that was the time when I first met the Croatian company that is serving in a Regional Command West area of operation, and I can tell you that I was very impressed by the professionality and by the equipment of the Croatian soldiers that are serving here, and I think their contribution is very valuable to the overall mission to KFOR. The other very important component is the air squadron, the helicopter that Croatia provides, and the crew. It is very important that KFOR can be responsive and can deploy the troops quickly to any possible areas where a threat to security occurs. And in this regard, the air squadron, the air unit that Croatia provides for 12 years now to KFOR is a mission critical asset for KFOR. So it's a great asset, and I think all the KFOR commanders were thankful to Croatia for this, but I'm definitely thankful for Croatia for this asset. Otkud ste dečki?
Hrvatski doprinos stabilizaciji i sigurnosti Kosova i djelovanje već 15. hrvatskog kontingenta u sklopu operacije KFOR još je jedna potvrda da su hrvatske snage u ovoj misiji jedna od važnih savezničkih karika. Inače, naše snage u toj operaciji sudjeluju od 2009. i smještene su u američkoj bazi Bond Steel u Roševcu, te su pod izravnim zapovjedanjem zapovjednika KFOR-a, dok je dio pripadnika na dužnostima u zapovjedništvu KFOR-a u Prištini. Mi su dio taktičke pričuve zapovjedništva KFOR-a gdje ubacujemo i izvlačimo snage taktičke pričuve na ključne pozicije u slučaju bilo kakvih nereda, ugroza, sprječavanja slobode kretanja. Došli i transport uvaženih, visokih i vojnih i političkih dužnosnika NATO-a i oružanih snaga stranih zemalja. Tijekom proteklih 6 godina sudjelovanja u operaciji, naši piloti bilježe više od 6600 letova, više od 2300 sati naleta. U tom su razdoblju prevezli gotovo 29.000 putnika, te blizu 150 tona raznog tereta. Ukupno je u operaciji sudjelovalo gotovo 300 pripadnika Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i protuzračne obrane. Pripadnici hrvatskog kontingenta sudjeluju i u brojnim vojnim vježbama na području operacije, koje se provode s ciljem obuke i uvježbavanja snaga za suzbijanje mogućih nereda i nasilja, te osiguranja sigurnog okružja i slobode kretanja. U većini vježbi zapovjednici hrvatskog kontingenta bili su u ulozi zapovjednika zračnog dijela vježbi. Dodatnu kvalitetu hrvatskom sudjelovanju u ovoj operaciji daje i poznavanje regionalnih prilika te kulture i jezika. No najvažnije je ipak doprinos stabilizaciji prilika u bližoj regiji, čime je Hrvatska još jedanput pokazala svoju predanost miru i suradnji.